Nakon usvajanja na gradskom vijeću i županijskoj skupštini upućen je prijedlog o usvajanju deklaracije koja se protivi prelasku brze ceste preko izvorišta Omble. Ovu inicijativu su pokrenuli županijski vijećnici iz grada Dubrovnika, a ja kao predsjednik kluba vijećnika Mosta u županijskoj skupštini predlažem uvrštenje u dnevni red. Meritum o kojem se ovdje treba izjašnjavati zapravo ne postoji. Dakle, nijedan plan, pa ni onaj koji smo mi ovdje usvojili kao županijska skupština, prostorni plan, niti master plan prometa u Južnoj Dalmaciji, ne predviđa da cesta ide preko izvorišta rijeke Omble. Vijećnička pitanja otvorila su brojne teme, a zanimljivo je bilo i na izvješću o radu župana za drugi dio 2020. Među temama je linija do Lastova, ali i druge. Nedavno ste u intervju na Dubrovačkoj televiziji rekli imamo liniju. Mi još uvijek nemamo liniju, mi imamo samo predviđena sredstva u proračunu, imamo predviđen broj u Agenciji za obalni linijski promet, međutim već 3 mjeseca je ta linija trebala ploviti. Mi smo kao skupština, trebamo znati i dobre stvari i poteškoća. I s ove govornice se ne drže predizborni govori, nego se izvještavamo mi i građanstvo o statusu u ovom slučaju u drugom polugodištu prošle godine. Izvješće župana usvojeno je većinom glasova.